Italija je susjedna država, Italija je kao i Hrvatska članica Evropske unije i NATO saveza. Mi dijelimo zajedničku prošlost, tradiciju, vrijednosti i nama je iznimno važno imati izvrsne bilateralne odnose sa Italijom. Razgovarali smo i o migrantskoj krizi, podijelili iskustva. Mi Hrvatska i gospođa predsjednica, ona talijanska, zaključili smo da je potrebno tražiti zajednička europska rješenja,